Za početak vijesti. Utjecajni Wall Street Journal objavio je da Facebook i Google vode žestoku bitku oko preuzimanja Twittera. U članku se navodi da su i jedni i drugi razgovarali s vlasnicima Twittera, te da je riječ o iznosu od 8 do 10 milijardi dolara. Očekivano Facebook, Google i Twitter odbijaju išta komentirati. Prema rezultatima istraživanja tvrtke IDC, svjetsko tržište informacijskih tehnologija u prošloj godini je poraslo 8% u odnosu na 2009. Prema procjeni, tržište je u 2010. vrijedilo 1,5 billion dollars. Ako se tome dodaju i telekomunikacije, ukupna vrijednost tržišta narasla je na gotovo 3 bilijuna dolara, što je rast od 6% u odnosu na 2009. Glavni razlog rasta su poslovni korisnici koji su obnavljali svoju tehnološku infrastrukturu. Japan i Južna Koreja tehnološki su razvijene zemlje i uvijek među vodećima u svijetu kada se govori o broju prijavljenih patenata. No da Kina više nije samo jeftin proizvođač, već i inovator, potvrđuje porast broja prijavljenih međunarodnih patenata za čak 56,2%. Time je Kina došla na četvrto mjesto u globalnom poretku. Podaci su to koje je objavio World Intellectual Property Organization. Najveći broj patenata dolazi iz Sjedinjenih Država, a zatim iz Japana. Među 10 vodećih tvrtki po broju međunarodnih patenata, 3 su iz Japana, 2 iz Kine i 1 iz Južne Koreje. Ostale su još jedna tvrtka iz Sjedinjenih Država, te 3 europske. Rast tržišta pametnih telefona i tableta doveo je i do porasta mobilnog zloćudnog softvera. Prema najavama vodećih svjetskih tvrtki za sigurnost računalnih sustava, zloćudne aktivnosti sljedeće godine više će biti usmjerene na mobilne telefone, internetske i geolokacijske usluge poput Foursquare-a, te cjelokupnu ponudu Apple-ovih uređaja.